Ovo je treći dio videa napravljenog kako bi vam pomogao živjeti u kraljevstvu Božije volje. Ako niste pogledali prvi ili drugi dio videa, kliknite na karticu u gornjem desnom kutu koja će vas odvesti na njih. Sveti Hannibal di Franča bio je jedan od izvanrednih Luizinih ispovjednika. Bio je tako nadahnut Luizinim tekstovima, te je osnovao dva vjerska reda, Ocerogacioniste i Kćeri Bože revnosti. Papa Ivan Pavao II. ga je proglasio blaženim 7. listopada 1990. godine. A svetim Papa Benedikt 16, 16. svibnja 2004. godine. Molitva za Luizinu beatifikaciju Presveto trojstvo, gospodin Isus Krist nas je poučio da u molitvi moramo tražiti da ime Bože uvijek bude slavljeno, željeti da njegova volja vlada na zemlji i da njegovo kraljevstvo dođe među nas što prije. S velikom čežnjom za tim kraljevstvom ljubavi, pravde i mira molimo te proslavi službenicu tvoju Luizu, malenukći volje Božje, onu koja je uz neprekidnu molitvu i žrtvu čeznula za spasenjem duša i dolaskom Božjeg kraljevstva na svijet. Sljedeći njezin primjer molimo te, oči, sine i duši svijeti, pomozi nam s radošću prigrliti križeve ovoga svijeta kako bismo mogli slaviti ime tvoje i ući u kraljevstvo tvoje volje. Amen. Čin posvijete Božjoj volji Luisa Picareta O predivna voljo Božja, evo me pred tvojom neizmjernom svjetlošću, da mi tvoja vječna dobrota otvori vrata, pa da u nju uđem i oblikujem svoj život u tebi, božanska voljo. Tako, prostrta pred tvojim svjetlom ja, najmanje od svih stvorenja, pristupam divna voljo maloj grupi prve djece tvoga vrhovnoga fiat, neka budi. Prostrta u svojoj ništavnosti preklinjem i molim tvoje beskrajno svjetlo da me ispuni i zasjeni sve što tebi ne pripada, i to na takav način da ne mogu drugo nego gledati, razumijevati i živjeti u tebi. To će biti moj život, središte moga uma, zanos moga srca i cijeloga bića. U ovom srcu ljudska volja više neće obitavati i probnat ću ju zauvijek. Načinit ću novi raj mira, sreće i ljubavi. S Božom voljom uvijek ću biti sretna, imat ću jedinstvenu snagu i svetost koja sve posvećuje i sve donosi Bogu prostrta ovdje zazivam u pomoć presveto trojstvo da me primi u život u klaustru Božje volje i tako u meni obnovi početni red stvaranja, onakav red kakav je stvoritelj zamislio stvarajući biće. Nebeska majko, snažna kraljice Božega Fiat, neka mi bude, uzmi me za ruku i ispuni me svjetlom Božje volje. ćeš mi vodič, moja nježna majka, ti ćeš čuvat svoje dijete i poučavat me kako živjeti i podvrgnuti se redu i odredbama Božje volje nebeska vrhovnice, povjeravam tvome srcu cijelo svoje biće. Ja ću biti maleno djetešce Božje volje. Ti ćeš me učiti, a ja ću biti pažljiva. Ti ćeš me pokriti svojim plavim plaštem kako se paklena zmija ne bi usudila prodrijeti u sveti raj da me zavede, pa da padnem u zamku ljudske volje. Srce moga višnjega Boga, Isusa, ti ćeš mi dati plamen da me sažeže, prožme i nahrani, da u meni oblikuje život vrhovne volje. Sveti Josipe, bit ćeš moj zaštitnik, čuvar moga srca i čuvat ćeš ključeve moje volje. Držat ćeš ljubomorno moje srce i nikad mi ga više nećeš dati. Tako ću biti sigurna da nikad neću izaći iz Božje volje. Anđele čuvaru, pazi na mene, brani me, pomozi mi u svemu, pa da moj raj raste cvatući i tako postane pozivnica cijelom svijetu. Nebeski zbore, priteci mi u pomoć, a ja ti obećavam uvijek živjeti u Božoj volji. Amen. Moli ovu posvetnu molitvu u ime svih duša. Sveti Hannibal di Francia je kanoniziran 16. svibnja 2004. godine. Na zahtjev pape Benedikta 16. kip svetog Hannibala, visok pet metara, postavljen je pred bazilikom svetog Petra u Rimu. Kao za proglašenja svetom službenice je Božje Luize Pikarete napredovala je. U 2005. godini je završen proces istraživanja i dokumentiranja u biskupiji Trani Barleta Bišegli Nazaret za počet 1998. godine, te je predan kongregaciji za proglašenja svetaca u Vatikanu. Ispitivanje je zatim pokrenuto 7. ožujka 2006. godine. Tako je Luisa Pikareta proglašena službenicom Božjom. Kongregacija za proglašenje svetaca imenovala je rimskog odvjetnika, Silvia Monika Koreale kao postulatora, predstavnika i voditelja procesa za slučaj kanonizacije Luize Pikarete. Imenovana su dva neovisna teologa od strane Kongregacije za proglašenje svetaca koji su svaki za sebe zaključili svoje razmatranja u srpnju 2010. godine. Oba su se izjasnila pozitivno, navodeći da Luizini tekstovi ne sadrže ništa što bi bilo u suprotnosti s naukom ili moralom Rimokatoličke crkvi. Luizini zapisi Do prosinca 1938. godine, Luiza je napisala 36 svezaka. Sam Isus je u svesku 19 dao naslov ovom dijelu, knjiga neba. Njegov je i naputak za podnaslov, ponovljeni poziv stvorenju na red, mjesto i svrhu za koje je Božjom ljubavlju stvoreno. Pored 36 svezaka knjige Neba, Luisa je napisala. Sate muke, djevica Marija u kraljevstvu Božje volje, krugovi duše u volji Božoj, sjećanje djetinstva i mnoga druga pisma. Isus izričito traži od duša da svakodnevno mole sate muke, a uz njih veže mnoga obećanja. Ako vas je ovaj materijal inspirirao, možete pronaći još na našoj stranici, WhatsApp grupi ili ovom kanalu. Nemojte zaboraviti ostaviti like, pretplatiti se na kanal, kliknuti zvonce te ostaviti komentar, sve to kako biste pomogli u širenju volje Božije. Htjeli bismo čuti u komentare ako je ovaj video pomogao vašoj vjeri.